Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Ostanite s nama. Vukovarsko-srijemska županija započela proces izrade županijske razvojne strategije za razdoblje do 2020. godine. Organizirane tematske radionice za pojedine sektore kako bi se kroz raspravu i razmjenu mišljenja došlo do najboljih smjernica. Povodom svih svetih i dušnog dana, posljednja počivališta okićena uglavnom krizantemama i špinama, provjerili smo ponudu i potražnju. U svibnju ove godine Vukovarsko-srijemska županija započela je izradu županijske razvojne strategije za razdoblje do 2020. godine. Riječ je o dokumentu koji jasno definira odrednice i prioritete razvoja, definira vizije, ciljeve i mjere razvojnih potencijala i potreba županije. Slijedom toga organizirane su tematske radionice za pojedine sektore kako bi se kroz raspravu i razmjenu mišljenja došlo do najboljih smjernica. Ruralni razvoj, poljoprivreda i prehrambena industrija u strategiji Vukovarsko-srijemske županije zauzimaju posebno mjesto, stoga smo ovoj temi posvetili veći dio emisije. U Slavoniju, Baranju, Srijem nekada se zbog prirodnih bogatstava doseljavalo. Zemlja, šume, rijeke. To prirodno bogatstvo Bogom je dano za razvoj poljoprivrede i prehrambene industrije. Stoga se s pravom postavlja pitanje, uvažavajući sve probleme koje je donio Domovinski rat, kako je moguće da nam sela odumiru, seljaci zatvaraju farme, prodaju zemlju, mladi odlaze. Stanje danas je vrlo, vrlo loše. Cijelo Hrvatskoj, u Slavoniji, pogotovo je Slavonija poljoprivredna regija, i svih pet županija je katastrofa, stanovništvo odseljava, nestaje. 10 godina od 11. popis stanovništva i 2001. godine 86.000 iz pet županija slavonskih nestalo, otišlo, a ovih zadnjih 2-3 godine je to katastrofa. Jedno selo izumire i nestaje. Dogodi se da u selu ne radi se nijedno, nema učenika puno rada osnovne škole. To mora se zaustaviti, a jedini način zaustavljanja je spas sela, spas poljoprivrede, obiteljski poljoprivredno domaćinstva. U zemljama Europske unije, čija smo ravnopravna članica, rijetkost je na jednom mjestu vidjeti prostranu i bogatu ravnicu šume. Iako ne cvjeta cvijeće ni tamošnjim poljoprivrednicima, ipak uvoz ne jede domaći proizvod i poljoprivrednik, posebice onaj manji, ima svoje mjesto pod suncem i nije sve podređeno, kako bi to rekli naši poljoprivrednici, velikima. Vukovarsko-srijemska županija je u svibnju još započela izradu nove županijske razvojne strategije. Mi smo kao agencija zaduženi za koordinaciju izrade kompletne strategije i mi smo evo do sada odradili dosta aktivnosti. Napravili smo kompletnu osnovnu analizu stanja u Vukovarsko-srijemske županije, u kojoj smo vidjeli da Vukovarsko-srijemska županija priliku za rast i razvoj županije vidi u poljoprivredno-prehrambenom sektoru, drvnoj industriji, obnovljivim izvorima energije, turizmu kroz kulturu i logistički sektor. Upravo stoga smo i organizirali ove tematske radne skupine unutar tih sektora koji su prepoznati kao prioritetni, gdje želimo od ljudi koji se bave i koji rade u tom sektoru da čujemo koje su njihove ideje, koji su njihovi prijedlozi za poboljšanje tog sektora, koji su njihovi prijedlozi za mjere koje bi mi uvrstili u županijsku razvojnu strategiju, a na nama je da te onda mjere uvrstimo i povežemo ih sa izvorima financiranja koji su nam dostupni u narednom periodu. Nije potrebno posebice isticati što znači strategija i koji su njezini ciljevi. Ova Vukovarsko-srijemske županije, koja se radi za razdoblje do 2020. godine, ruralnom razvoju, poljoprivredi i prehrambenoj industriji, definirat će vizije, prioritete i mjere razvojnih potencijala i potreba. Uostalom, što bi trebalo biti u jednoj županiji koja je oduvijek bila žitorodnica, strateška odrednica, ako ne poljoprivreda, ali i ostali prirodni resursi? Mi svoj razvoj moramo bazirati na našim potencijalima, a to je prije svega zemlja, urediti zemljište kvalitetno i popraviti poljoprivredu. I u strategiji razvoja sigurno na prvom mjestu razvoj poljoprivrede i drugih dijelova, šumsko i drvna industrija, turizam i obnovljivi izvor energije, ali poljoprivreda prije svega na prvom mjestu.
Pa činjenica jeste da se Hrvatska uzalud pokušavala nametnuti kao masovni proizvođač primarnih proizvoda i da bitka na europskom tržištu s tim proizvodima, pa i sa generičkim proizvodima, to znači proizvodima gdje slijedimo druge uspješne, jednostavno izgubljena. Ne možemo se nikako pohvaliti da smo mi sposobni, odnosno konkurentni u masovnoj poljoprivrednoj proizvodnji, dakle primarnim proizvodima, i još da moramo krenuti trend ka nekim specifičnim proizvodima, kao nekim lokalnim tradicijskim proizvodima, ka malim količinama ili malim serijama koje ćemo lakše i uspješnije tržiti. Dakle, naći načina kako da hrvatske posebnosti pretvorimo u dobar proizvod koji neće možda imati masovnu proizvodnju, ali će biti za nas hvale vrijedan zbog svojih kvaliteta i zdravstvene ispravnosti, a tako i onda i za strane kupce. Očito da Hrvatska u pokušaju da se postavi u tržnu utakmicu proizvodeći masovne proizvode ne može uspjeti. Ali može se uspjeti ako se hladnih glava i bez političkih konotacija doista saslušaju svi problemi ljudi s terena i svakoj regiji, bez obzira o kojoj se radi, uvaže odrednice razvoja koje su postavljene u strategiji županije, kao što je ova Vukovarsko-srijemska koja je u izradi. Do sada to nije bila praksa. Priznamo, nacionalna politika u pravilu nije slušala lokalne razvojne inicijative. Sad smo dovedeni ili će tako biti, dakle onako kako promišljaju. Ili nas nema. Tako, ili nas nema. Dakle, bit će doslovno tako kako lokalne razvojne inicijative predlože, preporuče ili spoznaju. Iskustva vezana uz ruralni razvoj, poljoprivredu i prehrambenu industriju razmijenili su stručnjaci i savjetodavne službe, predstavnici OPG-ova, ljudi koji već imaju iskustva u pisanju projekata u prehrambenoj industriji. Od njih očekujemo, kao što sam rekao, prijedloge za poboljšanje poljoprivredno-prehrambenog sektora, možda čak i konkretne projekte koji bi se trebali naći u županijskoj razvojnoj strategiji. Tako da kažem, očekujemo jednu kvalitetnu raspravu i prijedloge, a ovom radionicom taj proces ne završava. Znači, mi ćemo nakon ove radionice sve ove prijedloge objediniti, staviti na papir i onda tek kreće još javna rasprava 15 dana gdje se još eventualno mogu dodati određeni projekti, prioriteti i mjere. Koji će biti ne samo slovo na papiru, već osnov, temelj, zakon, i od kojih se ne može i neće odstupati. Uostalom, dosadašnje iskustva su možda i jedan od najboljih pokazatelja što je učinjeno dobro u agraru i što se mora odmah zaustaviti. Učiniti proizvodnju konkurentnom, udružiti se u klastere i organizirati da se konkurentna proizvodnja stvori, da se male udruže, da surađuju sa partnerima velikima i da stvorimo domaći proizvod koji će cijeniti, da se država zaštiti domaći proizvod, da zakonskom i regulativom svojim zakonima i statutarnim uredbama definira i spriječi uvoznički lobi. Koji su tako često isticali poljoprivrednici, guši upravo njih male, koji onda ne znaju kamo sa svojim proizvodima i često ih onda prodaju ispod cijene, a to onda znači gubitak. Stočari su to, posebice svinjogojci, na svojoj koži itekako osjetili. Zanimljivo je da su u Hrvatskoj poljoprivrednom politikom mnogi OPG-i došli u nezavidnu situaciju za razliku od drugih članica zemalja Europske unije, primjerice Poljske, gdje su ulaskom u veliku obitelj procvjetali. Moj stav je da europeizacija hrvatske poljoprivrede znači OPG-izacija hrvatske poljoprivrede. Jer upravo u programi ruralnog razvoja koji su na snazi, koji ćemo, ako Bog da, koristiti još najmanje 5 godina pa plus 2 još trošiti, i zajednička poljoprivredna politika Europske unije, pa i deklaracije o malim poljoprivrednim gospodarstvima koje su donijete u Europskom parlamentu, govore da središte poljoprivredne aktivnosti može i mora biti selo i poljoprivredno seljačko gospodarstvo. Na kraju krajeva, ono na čemu se temelji europska politika u smislu i količina i kakvoće sigurnosti hrane i opstanka sela je upravo OPG, odnosno mala poljoprivredna gospodarstva na selu. Ali je izuzetno važno da vodimo dobru poljoprivrednu politiku kako na županijskoj razini, tako isto i sutra na nacionalnoj razini. Jer evo, ja dolazim iz realnog sektora, dakle živim među ljudima koji su u problemima. Najjači problemi i najvidljiviji problemi su upravo u našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, jer su oni ranjiviji i teže reagiraju, teže se prilagode kad nastanu problemi, a problemi su sustavno prisutni već godinama, posebno kad se dese izvanredne situacije poput problema sa aflatoksinom, koji je sa strane Ministarstva poljoprivrede jako loše odrađen, rješavanje tog problema. Tako da smo poslije tog
problema koji je iskrsnuo, ostali bez jako puno OPG-aca koji su se bavili upravo sa proizvodnjom mlijeka. I to iz vrlo realnih razloga kojima se trebalo razmišljati, i da ih nije bilo, onda sigurno ti proizvođači ne bi stavili ključ u bravu i rasprodali krave. Jer su ljudi 2 mjeseca nisu mogli izdržati nepredavanje mlijeka i stočni fond nam je strahovito uništen. Dakle, gravedne krave su se prodavale za 5000 kuna. S druge strane, naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva su i prezadužena. Nemaju nekakve osnove za reprograme svojih kredita, upravo zbog tijeka novca kakav je. Nemaju ni banke sluha za njih. S druge strane, isto tako i državna politika koju definitivno moramo mijenjati. Upravo smo na osnovu ovoga i uveli nekakve stvari koje ćemo operativno provesti, koje mogu i njih spasiti, je to da recimo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo uopće ne može provesti predstečajnu nagodbu, što ih definitivno dovodi u jednu poziciju koja nikako nije konkurentna. S druge strane, moramo napraviti kratke tržne lance, dakle da svoj primarni proizvod ljudi mogu plasirati direktno kroz profitne centre, otkupne centre, gdje će se njima zaista dići konkurentnost. Pred nama je sad pokušati naša lokalna iskustva, tako reći, pretočiti u nacionalnu politiku i sve ono dobro što smo vidjeli da možemo, znamo i trebamo pretvoriti, dakle, doslovno u nacionalnu politiku, a neka iskustva gdje smo, neću reći pogriješeni, gdje smo se, nažalost, preambiciozno postavili, gdje su naša očekivanja i od korisnika bila veća, redefinirati negdje uz potpore, a negdje uz promjenu aktera. Ono što se sigurno mora učiniti, jer nema poljoprivrednika koji ne govori o financijskim problemima i zaduženosti, to je, da tako kažemo, financijski čistac, zapravo vidjeti tko stvarno može ići dalje te tom OPG-u pomoći. Dok se selo i seljak ne postavi na zdrave noge, bojimo se da će još dugo čekati to bolje sutra. Mi smo svjesni da bez jakog sela nema niti jake države. Kod nas je posebno to specifično, posebno u našem kraju, u Slavoniji, koja i živi gotovo isključivo od primarne poljoprivredne proizvodnje, i mi moramo, dakle, revitalizirati te OPG-e, reprogramirati njihove dugove zbog toga da bi uopće mogli kandidirati na sredstva iz europskih fondova. Problem je u tome što upravo sad je aktualan fond koji se zove Ruralni razvoj, a evo, događa se to da kandidiraju uglavnom veliki i prolaze veliki, a sredstva su namijenjena malima, a upravo i zbog problema u kojima se oni nalaze, oni ne mogu aplicirati niti koristiti te fondove. Dakle, prije svega je bit da se napravi reprogram njihovih postojećih dugova, da oni stanu na svoje noge, i nakon toga će definitivno moći i koristiti sredstva iz europskih fondova. Kraj kraja, pa brojni s njih postoji. Dakle, mi u županiji imamo najmanje 4-5 tisuća gospodarstva poljoprivrednih malih koja to znaju i mogu. Ja sam uvjeren da će oni biti dobri kandidati za sve to. A kad se veli da novca nikad nema dostatno koliko bi netko očekivao. Ali priznamo isto tako da za intervencije koje su potrebne u mala sveža gospodarstva nisu više od 100 tisuća kuna, i to nije tako veliki iznos, imamo u ruralnom razvoju. No očito da naša nastojanja, najprije nacionalne politike, a onda i svih nas na terenu, nekako između ljubavi i simpatija prema malima i bitkom s velikim proračunima, nekako nisu uspjeli. Ali evo, na nama je sad učiniti to. No ipak oni koji su mogli povući novac skrštenih ruku nisu sjedili, već aplicirali projekte. Mogu reći da su spremni, da je interes stvarno velik. Evo, mi možemo posvjedočiti iz Razvojne agencije Hrast da je interes velik i da je velik i nazočnost poljoprivrednika na našim radionicama koje organiziramo po mjestima u našoj županiji. Sada svaki natječaj ima određene uvjete. Više i manje uvjeti su vezani uz sada novi program za ruralni razvoj. Znači, moramo se maknuti od predpristupnog fonda i sada nove uvjete imamo. Jel? Drago mi je što se naši poljoprivrednici odlučuju da koriste ta sredstva za razvoj samog svog poslovanja. Interes je bio ogroman, samo na ovom prethodnom natječaju bilo je na razini Republike Hrvatske 1800 prijava. Tu je velik dio i naša županija. Sad,
Hrast je odradio svoj dio, ostali konzultanti su odradili svoj dio, ali evo mogu za našu županiju reći da stvarno bio interes. Rezultati prvi evo dolaze, projekti prolaze, tako da sad vidit ćemo i ovaj, očekujemo rezultate za ovu glavnu mjeru koja je odnosi se na primarnu proizvodnju i na preradu. Iako za natječaj za provedbu podmjere 6.1 potpora za pokretanje poslovanja mladim poljoprivrednicima iz programa ruralnog razvoja 2014-2020, svi kažu da je dobar, zbog nekih uvjeta, primjerice onoga da OPG ne smije biti stariji od 18 mjeseci, upravo oni kojima je namijenjen ne mogu konkurirati. Tako da oni jednostavno su isključeni iz te priče, što je šteta. Moram reći šteta. Možda nije trebalo staviti taj uvjet da i njima se otvori mogućnost, jer sredstva su bespovratna u 100% iznosu, idu na 3 rate i tako da se prati jedna dinamika i isplate i nabave dokumentacije. Ali evo, to je postao ključan izgleda uvjet gdje jednostavno tu mnogi otpadaju. Otpadaju oni koji su možda zaposleni ili odrađuju neki pripravnički staž u određenoj tvrtci i htjeli bi sada ta iskustva prenijeti, ali su bili zaposleni. I tako u krug, uvijek neka prepreka. I zato ne treba čuditi što se svako malo ljudi koji žive od poljoprivrede pitaju do kada ovako. A promijeniti se sve može, uostalom i mora. Kako bi poljoprivrednici krenuli dalje, kako bi i povlačenje novca bilo lakše, plasman proizvoda na tržištu, udruživanje u klastere ili zadruge, svejedno je, nužno je i sigurno će biti u budućnosti jedna od smjernica koja će seljacima otvoriti vrata u to neko bolje sutra. Uostalom, to su iskustva uspješnih. Treba ih samo pretočiti u stvarnost. Pa po meni nekakav oblik udruživanja definitivno, upravo zbog konkurentnosti, bili to klasteri, bile to zadruge, jer mi inače imamo animozitet kad čujemo riječ zadruga, zapravo zbog toga što je u našem mentalnom sklopu zadruga automatski asocirana zadruge iz bivšeg režima, dakle u Europi one funkcioniraju. I to upravo na način udruživanja. Dakle, nema tu nikakve prisile i represije kao što se događalo u bivšim zadrugama i po meni. Ili zadruge, ili klasteri, ali oblik udruživanja zbog konkurentnosti definitivno. Može li seljački proizvod, da tako kažem, imati oznaku onu kupujmo Hrvatsku kad se u toliko zalažemo, da na neki način bude odvojen drugog, jer kažu da je uvoznički lobi zapravo ugušio seljaka i selo? Pa može i mora, pa evo, možda to, o tom se ne govori možda dovoljno javno, ali soja koja je GMO slobodna, je najtraženiji poljoprivredni proizvod u primarnoj proizvodnji, košta 10 lipa više ili više, a to se proizvodi na svakoj seljačkoj njivi. Na kraju krajeva, evo sad mediji su o tome i progovorili da je se našlo ipak par uzoraka sa GMO sojom, bit će eliminirano, to je samo znak da i mali poljoprivredni proizvodači znaju naći svoju organizacijski model, znaju se postaviti, znaju se tržišno pozicionirati. Naravno, ako imaju lidere koji ih uspješno vode u svemu tome. Ono što također treba seljaku je banka koja će ga pratiti. Upravo tako, mi smo i u kreiranju nacionalnog programa našeg naveli da je prijeko potrebna Agrobanka. Može li ona biti u okviru recimo HBOR-a ili isključivo Agrobanka, ali netko ko bi pratio upravo poljoprivrednu proizvodnju. Jer evo, svjedoci smo, ja iz svog iskustva znam, kad se dođe u komercijalne banke i kad se kaže da smo iz resora poljoprivrede, jako teško se prolazi. Tako da definitivno ili Agrobanka ili jedan stvarno specijalizirani odjel u okviru Hrvatske banke za obnovu i razvoj. S obzirom na to da je županijska razvojna strategija ključni planski dokument politike regionalnog razvoja županije te njezina izrada temelj za dugoročni društveno-gospodarski razvoj, sve što se u nju ugradi iznimno je važno, pa tako i svako mišljenje i prijedlog, a greške se ne smiju dogoditi niti ponoviti. Vrijeme je krizantema, špina, mačuhica. Osobito su aktualne povodom blagdana svih svetih. Tim povodom provjerili smo stanje na tržištu, ponudu i potražnju, te doznali i korisne savjete. Malo tko je ovdje na Vinkovačkoj tržnici mogao ostati ravnodušan vidjevši ovaj sag satkan od krizantema raznih boja i veličina. Sve je to proizvedeno na obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Neki među cvjećarima na Vinkovačkoj tržnici proizveli su na 1000 komada multiflore.
Pero Perković iz Tovarnika proizveo je, kaže, 500 komada krizantema. Cijenu je prilagodio kupcima. 15 kuna, kotkući 20, neki krupniji, kako ja. I može li se pokriti? Dobro je, hvala Bogu, ne želim. I kupci su izrazili zadovoljstvo prije svega zbog iznimno bogate ponude, ali i cijena, jer gotovo svi se slažu da nije lako proizvesti ovaj prelijepi cvijet i da proizvođači moraju nešto zaraditi. A ovo je, kada je riječ o zaradi, njihovo vrijeme. Stvarno ima puno cvijeća, cijene su pristupačne, cvijeće će izdržati, nadam se da neće biti mraza u nedjelju kako predviđaju i to je to. Pa ima koliko hoćeš. Cijena? Dobro je, prihvatljiva je cijena. Jesam zadovoljna sam i izborom, stvarno je fin, a i cijenama. Treba to uzgojiti, budimo realni. Uvijek kad se puno kupuje, puno je, ali kad bi proizvodili, moramo priznati, nisu visoke cijene. K tome još kada možete birati i ne morate kupiti više lončanica, sve vam ide u prilog. Jedino možete biti u dvojbi koju lončanicu odabrati s krupnijim ili sitnim cvijetom ili pak boju. Čini se kao da do ove godine ovdje na Vinkovačkoj tržnici nikada više nije bilo krizantema u ponudi. Još ako ih sve proizvođači prodaju, onda će moći zadovoljno ustvrditi da je ove godine prodaja bila odlična. U vrtnom centru u Županji ove godine na tržište su izbacili samo sitne multiflore u tri boje, bijeloj, žutoj i tamno-crvenoj. Više od pola su prodali. S obzirom da imaju stalne kupce kojim dolaze prije svega zbog kvalitete cvijeća, nikome, iako su smješteni izvan Županje, nije bilo teško doći u vrtni centar i obaviti kupnju. U vrtnom centru je proizvedeno 1000 komada multiflore za blagdan svih svetih. Cijena se kreće od 15 kuna pa nadalje. Sve to ovisi o veličini i o kvaliteti same biljke. Sve je ista vrsta, vidimo ove sitne. Da, mi evo već godinama proizvodimo samo ovu sitnu multifloru zbog samog kapaciteta našeg u plasteniku, a i zbog same prodaje, one su nam dosta otpornije u samoj proizvodnji, tako da smo se bazirali samo na njih. A da bi ih održali što duže ovako lijepima, ovisi od vremena. Mraz im može načiniti štetu i na to se ne može puno utjecati. Ona nema nikakve posebne zahtjeve sada kada se lijepo odnese na groblje. Treba li ju zalijevati? Pa treba je zalijevati ukoliko bi dani bili izuzetno topli, što se znalo isto događati, pa ona klone, znači politi je sa vodom, a ako vi primijetit ćete sami po biljci, biljka ako klone treba je malo zaliti sa vodom. Može li se taj cvijet, odnosno korijen cvijeta zadržati za dogodine? Možemo li sami je ponovo zanoviti? Može. Dakle, nakon blagdana svih svetih možemo u krizanteme posaditi u naša dvorišta ili u vrtove i zadržati je za sljedeću godinu i za sve druge godine. Isto tako možete posaditi u veću kalenicu i ukrasiti si balkon ili ulaz u dvorište, tako da ona može poslužiti trajno. Ona je trajnica i može poslužiti godinama. U Europu je krizantema donesena iz Japana, gdje to cvijeće simbolizira moć, vječni život, obilje i sreću. Međutim, takva simbolika kod nas se nikada nije uvriježila. Uglavnom se kupuje za groblja, iako je cvijet lijep za ukrašavanje okućnica. Prati li cijena proizvodnju? Pa uglavnom pratim. Krizanteme su uglavnom isplative. Isplativije su nego ovo drugo cvijeće, ali je isto tako i zahtjevna proizvodnja. Proizvodnja traje od početka 6. mjeseca pa evo sada do pred same, znači do blagdana svih svetih. U 6. mjesecu dolaze presadnice krizantema koje se presađuju u veće lončiće i zatim počinje proces proizvodnje gdje se iznimno treba baš paziti na vodu, znači da ne ostanu bez vode, mora se paziti na prihranu, mora se voditi briga da ne bi obolile i od napada štetnika. Zatim dolazi opet vrijeme kada se one trebaju pincirati kako bi se izazvala njihovo cvjetanje baš pred same sisvete. A evo sad u ovo vrijeme isto tako treba pripaziti na mogućnost pojave mraza koja će uništiti taj lijepi cvijet krizanteme. Upravo zbog toga s pravom se ljute proizvođači što neki krizanteme prodaju na kućnom pragu, a nemaju zato ispoštovane uvjete i nisu u sustavu OPG-a. Tu nelojalnu konkurenciju prošle godine uvelike je spriječila inspekcija.
Svi proizvođači cvijeća koje uredno sve svoje obaveze plaćamo, naravno da nam to smeta i naravno da nam to smanjuje i prihod, a proizvodnja multiflore nije ni malo jeftina i kažem dugo traje i zaista sada kada vam svi drugi to poruše sa nelojalnom konkurencijom, to nije u redu. Dolaze inspektori na prodajna mjesta, dolaze i na tržnice, dolaze i na groblje, baš u oči sad svih svetih, jer lane su bile kontrole. Tako evo da se ja nadam da će i ove godine sve obići i da sve to bude u redu. Ako netko želi zaraditi i biti dio ove priče, onda svakako mora i treba, kao uostalom i svi proizvođači, platiti sve obveze i biti ravnopravan na tržištu. Toliko u ovom izdanju Zlatne doline. Poljoprivredne teme na programu su i sljedeći tjedan u isto vrijeme. Hvala vam za pozornost i doviđenja.